Za početak karton tisak. Koristim sivi karton iz mape. Izrezao sam jednake kvadrate koje ljepim skupa s tovarskim ljepilom. To će biti podloga naše matrice. Koristim dva komarića kartona da bi podloga bila čvršća. Da se lakše snađemo, podlogu ću iscrtati crvenim flomasterom. Taj dio matrice neće se dodirivati papire na koju tiskujemo, na njega ćemo složiti oblik koji želimo otiskivati. Izrezao sam još dva kvadrata jednake veličine i sad skiciram. Uvijek istražujemo odnos pozitiva i negativa. Negativ su komadići kartona koje ćemo ukloniti, a pozitiv je karton koji ostaje. Njega otiskujemo. Izrezivati možemo škarama ili nožićem. Uvijek pazimo na prste, ali pazimo i da ne oštetimo stol na kojem režemo. Najteži dio je izrezivanje ovog komadića. Režem polagano dok ne vidim da mogu izvaditi taj komad van. Ostao nam je negativan prostor, odnosno rupa u kartonu. To što sam izrezao, lijepim na prije pripremljenu podlogu i jedna matrica je gotova. Radim još jednu matricu. Prvu sam složio tako da sam iz jednog komarića kartona izrezivao manje oblike, a ovaj put drugi pristup. Složit ću matricu iz manjih komarića kartona. Jedan i drugi način rada je u redu. Uvijek prilagodimo pristup izrade matrice motivu koji smo smislili. Kada izrežemo manje komadiće, probajmo ih malo premještati po podlozi. Tražimo neku zanimljivu kombinaciju, zanimljiv odnos pozitiva i negativa. Nikako nemojte odmah zalijepiti svaki komadić na podlogu. Lijepimo tek kad smo potpuno zadovoljni s onim što vidimo. Kao i u prvom primjeru, Iscrtani dio je podloga, ona se ne dodiruje papira na koju tiskujemo. Sve što smo na podlogu složili je izdignuto, to je višlje i taj dio na sebe prima boju i te oblike otiskujemo. Taj dio sam istočkao crvenim flomasterom da smo sigurni što je podloga, a što se otiskuje. Kad pogledamo matrice pod kutem, vidimo razliku u visini koja je u biti osnova svog visokog tiska. Nakon par minuta naše matrice su spremne za otiskivanje, ali prije toga nije loše sa svih strana ih premazati tankim slojem ljepila. Voda otporno stovarsko ljepilo je bolje, ali i obično je u redu. Nemojte pretjerivati s ljepilom da nam ljepilo ne ispuni manje negativne prostore, kao na primjer ove oko trokutića. Cilj je stvoriti tanki zaštitni film koji štiti matricu od vlage. Svaki put kad nanosimo boju, mi matricu močimo. Poslije korištenja je moramo oprati i to bi brzo uništilo karton. Osim karton tiska i linore spada u tehnike visokog tiska. Kod karton tiska lijepili smo komadića kartona na podlogu, a kod linoreza se moramo odlučiti koje dijelove ćemo ukloniti nožićima. Prije nego što krenemo potrebna nam je skica. Skicirati možemo na papir pa prenijeti skicu na linoleum ili možemo skicirati direktno. Započeo sam olokom i nastavljam flomasterom. Da bi mi bilo lakše, zamislio sam kako bi otisak mogao izgledati i te dijelove koje ću uklanjati označio sam flomasterom. Kod svih tehnika visokog tiska, karton tiska, linoreza, drvoreza, mi u biti tražimo zanimljivu kombinaciju negativa i pozitiva i to postižemo na malo drugačije načine jer kod svake tehnike koristimo različit materijal. Svaki materijal ima svoje zakonitosti, svoje prednosti i nedostatke. Nakon što sam zadovoljan skiciranjem, izrezujem taj komadić linoleuma. On je dosta tanak i mi moramo unutar tog sloja ukloniti neke dijelove da ih učinimo dovoljno niskima da se na njih boja ne primi, odnosno ako se boja i primi na te dijelove da se ti dijelovi ne dodirnu papira i ne otisnu. Vidjet ćemo što mislim. U prosječnom kompletu imamo pet različitih nožića za linorez. Dobro ih promotrite i odlučite se koji ćete koristiti za obradu određenog dijela matrice. Nožiće koji imaju špicu u obliku slova V koristim za detaljnije rade, dok one koje imaju svoj kraj u obliku lagano zaobljenog slova U koristim za uklanjanje većih dijelova matrice. Upravo koristim takav nožić, nemojmo se previše žuriti, ovako to izgleda bez ubrzanja nožići su praktično neuništivi jedino ih moramo nabrusiti kad osjetimo da nisu dovoljno oštri uvijek pazite da ne stavljate prste ispred nožića jer se neki put desi da preokomito zaborate nožić u linoleum. osjetite da nožić ne ide dalje pa gurnete još jače nožić izleti van i ako je ispred prst on završi u prstu kad god radimo s nečim oštrim probajmo ne držati ruke ispred toga idemo sad vidjeti kako izvesti otiskivanje Idealno je koristiti boju za linorez, koju nanosimo valjkom. Valjak omogućuje da boje nanosimo samo na izdignute dijelove matrice, ali obično nemamo na raspolaganju baš sav pribor, pa moramo improvizirati. Koristim tempere koje nanosim običnom kuhinskom spužvicom. Prvi otisak. Na matrici nije bilo dovoljno boje, vidimo da sve djeluje bljedo probat ćemo još jednom dodao sam malo vode u boju i drugi otisak je puno bolji ali vidimo da je treći još bolji Otisnut ću i drugu matricu bez obzira što je cijela matrica pokrivena bojom otiskuje se samo izdignuti dio probajmo još jednom okrenut ću matricu drugačije I za kraj ću otisnuti i linorez. Pokušajmo nanositi boju ravnomjerno. Vidimo sva tri otiska, svaki je zanimljiv na svoj način i vjerujem da to ne bi bilo teško izvesti. Sretno!